sam jedan mali poklon, malu donaciju. U čemu se radi? Prije početka sjednice poslao sam vam video, ono vjerujem da je svima došlo, kako je už na pecari, znači 2 minute od centra grada, cijela pecara u mraku. O tome sam pričao i na prošloj sjednici. Međutim, probalo me se kontraargumentirati i reći da to nije tako. Međutim, video dokaz sam vam poslao. Također pozivam vas večeras u 6 sati na pecaru kraj škole da dođete, da se uvjerite u to vlastitim očima ako ne vjerujete u video. Dakle, to nije na videu izuzetak da je nešto se dogodilo taj dan, to je konstantno. I šta se još događa, pričali smo danas o uštedama u proračunu, kako nema u proračunu za ovo, za ono. Šta se još događa ljeti? Ljeti se pali, iste te sijalce, ista ta rasvita u 5 sati, dok se vidi do 9 sati. Dakle, 4 sata bezpotrebno rade sijalce. Tako da sam evo jednu donaciju donio, to je donacija koja košta 10 km. I dakle, želim s tim poručiti samo da je riječ o manjku entuzijazma. Dakle, umjesto se pali na tajmer, pardon, pali se sada na tajmer u 5 sati, bilo da je ljeto ili zima, bilo da se u 5 sati još vidi sunce ili bilo da je mrtvi mrak, tako da sam evo jedno rješenje koje košta 10 km uspio naći, donirati, to je nešto jako jednostavno, to se zove senzor. 21. stoljeće, trebalo bi to svi znati koristiti, to je senzor za svjetlost. Tako da evo, ostavit ću ovo ovdje, tako da eto, moja donacija za vas jeste, znači 21. stoljeće, jako jednostavno rješenje, da se svjetla pale kada padne mrak, pa da ne rade bez veze, da urosla ušteda. Potrebno još video dokaz, a poslat ćemo također objaviti na YouTube. Ja vam hvala lijepo. Evo ovdje. Hvala Vidović. Pozdravljam sve prisutne i osvrnut se na, kako ću reći, obrazloženje kolege Barađa. U zadnju fotografiju, pretpostavljam, su primili svi ovdje, jel, mailom. Ono je sve vaše kuće slikano, jel? Ono jeste, međutim... Kada je slikano? Slikano je prije 6 dana, također... Ne radi rad, radi ste u ulici cijelo, jel? Ne samo u ulici, nego sam rekao u cijelo i pecari... Na li sam mislite? Ne na li sam, na pecari. Naselje, službeno li se? Ovako, dalje idemo. A, uvrstavljam, na koji dio točno, mislim, iz vaše kuće? Prošlu sjednicu ste se žalili ovdje kako vam se pali prerano lampa. Je li tako? Utičak te energije, okej, slažem s tim, ne stoji. A sad se žalite da ne radi, jel? Gospodine Barbać, nije nadležno gradsko vijeće, ni gradonačelnik, ni predsjednik gradskog vijeća za rasvjetu, nego javna ustanova Komin koja se nalazi na trgu Uvega Šuška tu iza. Svaki kvar se možete prijaviti, ja sam prijavio barem 50 kvarova i ljudi su došli, ako nisu taj dan, došli su sutra jutra kostra ili radili svoj posao. I radi ga temeljito i učinkovito. Tako, a što se tiče da rasta kod škole na listama ne radi, a ne mogu ružno reći, mogu samo reći da ne govorite istinu. Jer tu radim, tu živim. I ne stoji. To ako ste vi uslikali nekad, točnije snimili video, nekad jedno večer ili drugu, da nije radio, a to da kažete da konstantno, smijete se gospodine Baraj, dobit ćete riješ, možete vidjeti do 4 popodne, ja sam odlučan, ljudi sam nije. Da kažete da konstantno ne radi, ne stoji. I niste u pravu. Hvala. Dakle, ja mogu reći da su iznešene neistine i također možda me niste shvaćali, nisam rekao da ne radi svjetla rasvjeta na lisama, nego da se okupimo na lisama. I od tada dole sve prema, znači od MEP-a su skretanje. Desno za ulicu, nisam siguran kako se zove, znači od tog skretanja cijelo ta područje, znači područje između, znači nije stvar u mojoj ulici, to mi je bilo najlakše snimiti, što je iznimno razumno. I neka samo malo, ja sam vas nisam prekidao. Dakle, radi se o cijelom jednom području, ne o jednoj ulici. I ne o jednom danu što sam pokušao naglasiti i imam video dokaze o tome. Da ne objašnjamo kako sam uspio dokazati da to nije jedan dan. Ali evo kažem, ajmo večeras otići i riješili smo problem što se tiče je li istina ili nije istina, ja ću vas provesti. Također pozvao bi kolegicu Evu Sutom koja živi u tom području, neka i ona posvjedoči tome. Dakle, ne znam, možda radi kod njezine kuće. Ali ja kažem da cijelo jedno područje između stadiona, škole i tamo
dakle sve ispod autoremonta, dakle tamo do groblja i tako dalje, to područje ne radi. Nije radi, ne da nije radilo jednu večer, nego ne radi konstantno. A samo da još kažem, dakle, radi se o tajmeru, koji sam uvjeren da je to tako, ili neko drugo, možda se neko, možda je neko zapošten samo da prekidač upali jednom na dan. Dakle, radi se o tome da je to konstantno pitanje, dakle, konstantan problem, ne radi se o jednom danu. Također, to prije, na prošloj sjednici, svjetlo se palilo pre rano i radilo je bez veze, upravo sam to rekao. Tako da, evo ovdje ima, nije jedan video, sve ovo što se crni, a sve vam mogu pokazati posle, sve će, neće sve, ali dio će biti objavljen na YouTube-u javno, tako da evo, ne radi se o jednom izoliranom slučaju, nego se radi o konstantnom problemu. Hvala. Kolega Marać, kao savjestan, građan vidim, zašto niste, evo, kažem da vam dugo ispredučuje, pali se, točnije ranije, dugi niz godina, kažete, pa sad, pali kasno, zašto niste nazvali javnu ustanovu Komi, Trg Gojka Šuška i apelirali na kvar? Ne, opet vam kažem, nije nadržan niko od ovih tu, mislim, nadržan su, a ne popravljaju to što vas zanima. Zovite ljude, rješava se. A to da kažete gore da ne radi. Kolegica Eva Sulton rada rasvjeta. Kad je zadnji put nestalo rasvjeta? Groblje Vili Vrig i ta okolica tu se napajaju sa traf stanice od Vranje. Lise, gore, remont, škola i ovaj dio do pola Geđane strane sa Lise jedan trafo stanice, znači od nove zgrade, nali sam ono što je napravljena. Dalje, od pola Geđane strane na novo lampe su spojene na jedinicu iz Knežbolja i pale se par minuta kasnije od ove. Uglavnom, rade sve, a vi to što vi pričate ne stoji jednom. Hvala lijepa. Hvala. Ja mislim da ste istrpili temu. Nije, samo jednu rečenicu, molim vas. Samo još jednom, neće biti janjetne večeras u 5 sati, ali dođite u 5 sati, idemo prošetati jedan krug, da ne vidite da je izoliran slučaj. Također imam video odvorane krenicu koju spominjete, tako da. Gospodin Andrija Kraljević će pokušati odgovoriti na pitanje. Ja sam u upravnom vijeću Kominja. Svi kvarovi se rješavaju u toku, pa skoro pa isti dan, ako nisu neki ozbiljni. Zašto nisu riješeni? Zvano je više od 10 godina. Očito se radi o nečemu što se ne može nazvati uobičajeni kvar. Bilo da vi ne razumijete, bilo da on ne razumije. Ali nemojte, i nije korektno, govoriti o nepoznavanju prekidača sustava ovog ili onog. Razumijete? To je omalovažavanje, to ne treba. Ja pretpostavljam da je vama cilj da se riješi stvar. Ako je treba riješiti, ako je smije riješiti. Hvala lijepa, gospodine. Sve drugo je, ulazi u sferu onoga kad više niste vjerodostojni. A mislio sam da jeste.